Vjerojatno i znate da smo danas imali ta dva sastanka koja su ruku na srce kratko trajala. U nadi da ćemo nastaviti sutra. Ja o detaljima sa i razgovora, o detaljima iz tih razgovora stvarno ne bi. Ne bi volila da pučanstvo ili ko već donosi nekakve odluke prije vremena i nekakve stavove, pričkaćete ipak taj sastanak sutra preko sutra kad već bude. Stvarno ne bi iznosila detalje, a vidjet ćemo kako će vrijeme pokazati. A završni razredi i osnovnih i srednjih škola počinju u ponedjeljak, znači završni razredi ulaze u učionice, radi se na kalendaru za njih samo, onda vidjet ćemo što će biti. Što je sa nadoknadama? Mislim, ovaj štrajk najviše na štetu ide djeci, je li tako? Imate li kakve planove kako sve ovo dokupiti? Pričkat ćete ipak da djeca uđu u razred, pa ćemo onda pričati o nadoknadama. Nadoknada će se svakako raditi kad se bude radila u dogovoru sa sindikatima, kako sam ja i obećala. Vidjet ćemo što ćemo raditi. Imam novih zahtjeva. Jedan te isti je stavno i ja uvažavam i njihovu potrebu i razloge da insistiraju na istom. Ja u nadi da će se iznaći nekakav kompromis ili ne znam ja što. I ponovno u nadi da ćemo se svi vratiti nekakvim dnevnim i standardnim zadržajima. Je li vaša ponuda od 7% ista ili ste gledali nešto pomagali? Ja govorim stalno da se trebam držati svog resora i moj resor zbilja nije povećanje plaće, ali moram samo prokomentirati jer je na prošlom sastanku ministar financija im je rekao da je ipak to 10%. Da. Hoće li, je li dogovor blizu, jesu oni postavljali nove neke zahtjeve ili je sada... Ne, nema novi, on samo što ne zna. Evo ja bih danas samo postavio jedno pitanje koje je najaktivnije danas u našoj županiji. To je pitanje, vezano za ministricu prosvjete. Nazirali se kraj agonije oko štrajka, jer vrijeme medija prileg najviše učenicima. Neću vas tu raspravu između vlade i sindikata, pa bi molio ovdje ministricu da nam malo točnije kaže šta se dešava, da li će se riješiti taj štrajk više. Puno roditelja me je pitalo kad će kraj više doći. Hvala lijepo. Hvala zastupniku Pavloviću, ministrice Nikolić. Izvolite. Svima, ako je bilo osobno pitanje, nazirem li ja kraj, ja vam stvarno ne mogu kazati. Moj sad osobni stav nije isti kao što je bio jutro, si vjerojatno neće isti biti sad trenutno kao sutra. Ako vas zanimaju činjenice, svakako na osob može biti. Prošle put sam vam rekla sve o kolektivnom ugovoru koji je iz nadležnosti ministarstva obrazovanja. Sve te nekakve razlike koje su u odnosu u tom prijedlogu kolektivnog ugovora u odnosu na prošli. Financijski dio, što sam rekla, u više navrata ne mogu se i ne smije miješati. Tu vam je kolega ministar financija, on će nam kazati više. Ja vam samo mogu kazati činjenicu i koja je evidentna i radi se na tome da je po sporazumu koji je potpisan na samom početku štrajka da će u ponedjeljak sljedeći ući u učionice završni razred osnovnih i srednjih škola. I sad evo, izvolite s pitanjem. Zahvaljujem ministrice, zastupnik Zvonko Virušić, pa Marija Lović, pa Pavić, pa... Evo ja bih sam navezao ovdje što je ministrica rekla, mislim da je ministrica vaš odgovor ovdje na pitanje kolege Pavlovića bio vrlo štup. Ne samo da vi trebate izići ovdje nešto reći za govoricom, tu su mediji, trebamo poslati poruku odavde sa skupštine, što kaže, nazivamo se kraj štrajku, morate nam reći šta su problemi ovdje, vi ste prošli put iznijeli neke stvari ovdje koje smo mi akceptirali, no međutim, na vaše izjave kako medijima i ovdje za ovom govoricom, žestoko su reagirali, znači predstavnici sindikata, predsjednici ili
znači rukovodstva srednjih i osnovnih škola, pa onda nas je to malo, mene osobno je li gdje je to malo zbunilo, da vidimo ono što ja jedne prilike nekad davno govorio, možda imamo neke dvije istine, ovaj, jednu ovu koju vi govorite, jednu koju govore tako. Ovdje nema predsjednika vlade, tu je ministar financija, o tim financijskim konstrukcijama, eventualno povećavanjima, ovaj, ja ne vidim u ovom proračunu koji bismo mi trebali usvojiti danas, da ima neki prostor za povećavanje plaća, pogotovo po priču od 10%, neki do 5% možda da, ali vidimo čak i prijedloga amandmana da se smanje tamo pozicija plaće naknade, ne znam ja, za 2 miliona čini da se smanje ta pozicija, onda nema prostora za ti 5%. Ne znam ima li potrebe da sad je možda, gledajte, vi ste i kao vlada, naš predsjednik vlade izabran u Dom naroda Bosne i Hercegovine, znači parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, i ne znam više kolika je njegova tu i snaga, da ne kažem, volja i htjenje da nešto im potpiše dovede do kraja, jer već, ne znam, ja sutra ili za 10 dana ili za mjesec neće biti predsjednik vlade. A, očekujemo, znači, tada i novu vladu, bez obzira što mi imamo sastav iz ovoga predsjednika vlade, jer će to biti malo drugačije. Ja cijenim da je samo vrijeme štrajka dosta nepovoljno, nekakvom koliziji s vremenom i formiranjem vlasti, zaključno sa, znači, formiranje izvršne vlasti ovdje vlade, i da bi možda u razgovore se trebalo uključiti možda i predsjednik skupštine i možda ovdje predsjednici klubova naroda i klubova stranaka, malo da vidimo, jer gledajte, čini mi se, što se tiče bar javnosti, da je vlada, da ste vi ministrice u podređenom položaju ovdje, jer gledajući ovako potporu ovih ili onih, jer nisam siguran da izlaze točne i podobne informacije prema vani. Zato kažem ovdje, ovo je mjesto i vrijeme i sastav pred kojim trebate i vi, što kaže, reći sve šta je pitanje, šta je najnovije, vidim da ste imali sastanak sa sindikatima jednim i drugim prije sjednice vlade, i naravno i ministar i ministar financija. I da mi kao skupština i vlada zauzmemo određeni stav, točno, ovdje najviše djeca trpe, treba ići, 4 tjedna se ne radi, zakonska procedura je takva da završni razredi moraju ići, onaj, to je 9. Ovaj, srednja škola završi 3. i 4. ali jel, nije rješenje da i ovi drugi ne idu. Tako mislim da je i određeno, ja sam razgovarao, pojedini nastavnici i profesori nisu baš za štrajk, jel, za štrajk i oni se vrati u čuvance, ali evo, trebalo je zauzeti neki stav, možda rješenje za led, štrajk, nastaviti razgovore i tako dalje. Kažem da možda da pomognemo ovdje, da bilo je štrajkova i prije, kad su uključili zastupnici i oporbeni i oni koji su vladajuće većine, da malo u tom dijelu, jel, da se to digne, ajde recimo na neku i višu razinu. Ja bih samo htjela zamoliti, pošto mi svakodnevno dobivamo različite informacije, u medijima iziđe jedno od roditelja, čujemo drugo. Možda i vi, ministre financija, možete reći, vi ste, jeste vi pristali na povećanje plaća, i meni nije jasno čemu je sad, koji je problem točno sada, jer nikako ne dobivamo informacije, jedni kažu da su dali sve što treba, da to i drugi kažu da nisu. S druge strane su učenici oštećeni jer ovo već predugo traje. Znamo mi da je ovo i od ranije problem, znači ponavljalo nam se par puta evo u skupštini, ali isto tako, pošto su narušena možda prava profesora, narušena su i prava djece, a osnovno pravo djece je pravo na obrazovanje. Pa me zanima samo konkretno, šta je sad ključni problem, od čega je sad neslaganje, ako može ta informacija. Hvala. Zahvaljujem zastupnica Rović, zastupnik Banac, svi se javljaju za riječ. Dakle, imam zastupničko pitanje za ministricu obrazovanja, znanosti, kulture i športa. Kakva je trenutna situacija u resoru ministarstva obrazovanja, znanosti, kulture i športa? Dakle, molim, naravno, za usmeni odgovor sukladno članku 193. E sada, mi smo svi, zašto sam ja tražio točku dnevnog reda, da malo pojasnim. Mi smo svi dobili u materijalima, ne znam je, ako netko nije jučer ulazio na mail od sindikata, jedan dopis
Ja bih zamolio da ja taj dopis pročitam ovdje zbog javnosti, zato što sam zamoljen da ga pročitam. Zahvaljujem, malo je duže, pa evo, ispričavam se unaprijed. Dakle, predmet, rezultat referenduma provedenog u srednjim školama Županije Zapadno-Hercegovačke. Poštovani, obraćali smo se u rujnu 2022. godine zastupnicima u prethodnom sazivu Skupštine. Detaljno smo objasnili stanje u školstvu kao i ulogu Ministarstva obrazovanja te zatražili politički angažman prema vladi da se naš problem s nepotpisivanjem kolektivnog ugovora riješi. Obavijestili smo Skupštinu da je pokrenut postupak organiziranja generalnog štrajka i zatražili pomoć da do njega ne dođe. Nažalost, sve što je napravljeno nije bilo dovoljno. Samovolja i nemar, nametnuti kroz dulje vrijeme u oblasti obrazovanja, došli su na naplatu po drugi put u godinu dana, a zajednički apeli prosvjetara i zastupnika nisu urodili plodom. No, mnogi se mogu i trebaju osjetiti odgovorima za oba štrajka, no djelatnici škola glavnog krivca vide u resornoj ministrici gospođi Mikulić. Dogodila su nam se dva štrajka u godinu dana, a posljedice su nesagledive. Ministrica ni za jedan štrajk nije pokazala interes da ih spriječi. Što više, nije pokazala interes nikada su pokrenuti. U prošlogodišnjem štrajku obratila nam se u trećem tjednu trajanja, a drugi štrajk traje već četvrti tjedan i jedva da smo se pomakli sa početne točke. Da vas ne bismo zamarali detaljima u ovom obraćanju, zamolit ćemo da zatražite naše prošlogodišnje obraćanje u Skupštini od 13. rujna 2022. godine. U tom obraćanju detaljno je opisano što se sve događalo prije pokretanja ovoga štrajka. Ukratko, ministrica nam je prešutila da radi na novom tekstu kolektivnog ugovora. Prešutjela je namjeru odlučivanja o našim koeficijentima kroz zakon o obrazovanju, zanemarila naša upozorenja da ćemo pokrenuti štrajk jer opstruira potpisivanje kolektivnog ugovora. Organizirala je rad mirovnog vijeća i nakon toga ignorirala nas od rujna 2022. do siječnja 2023. godine. Jedino prosvjeta je sustavno u medijima, jedino prosvjeta obraća se zastupnicima, jedino prosvjeta organizira štrajkove. U drugim sektorima proces kolektivnog pregovaranja odvija se šutke, u miru, sporazumno, partnerstvo. Ne može se čuti da policija proziva svoga ministra ili radnici u zdravstvu svoga. Neće se ni čuti jer policija i zdravstvo imaju dogovorene kolektivne ugovore zahvaljujući ministrima koji rade s njima i za njih. U 8 godina kako je načelo obrazovanja, ministrica Mikulić nije uspostavila gotovo nikakav most prema školama, a sukobi i mimoilaženja stalna su pojava. Prvi kolektivni ugovor nije htjela potpisati jer nisu bili ispunjeni njeni vlastiti uvjeti, a isto je pokušavala i s ovim. A bez ugovora smo od veljače 2017. Budući da je smatram odgovornom za oba štrajka, kao i za njihovo dugo trajanje, budući da obrazovanje nazaduje koliko god ministrica u javnosti pokazivala drugačiju sliku, budući da dozvoljava i potiče vladavinu nestručnosti, budući da ne štiti profesiju od uplutanja negativnih pojava izvan sustava, budući da nema razvijen kvalitetan odnos s uposlenicima škola i njihovim predstavnicima, budući da ne reagira kada prijavljujemo negativnosti u sustavu, budući da 8 godina nije izradila niz pravilnika kojima bi bile pokrivene mnoge nerazjašnjene situacije, budući da ima još mnogo razloga za nezadovoljstvo, ne želimo još 4 godine biti taoci takvog vodstva Ministarstva obrazovanja. Stoga je u srednjim školama Županije Zapadno-Hercegovačke raspisan referendum, a referendumsko pitanje glasilo je: jeste li suglasni da sindikat uposlenih u srednjim školama Županije Zapadno-Hercegovačke izravno i javno zatraži od zastupnika u Skupštini Županije Zapadno-Hercegovačke u sazivu izabranom 2.10.2022. godine da ne izaberu dosadašnju ministricu Ružicu Mikulić za ministricu obrazovanja u novoj vladi Županije Zapadno-Hercegovačke ukoliko je budući mandat predložen. Referendumu je pristupilo 70% članova sindikata, od čega 90% izjasno sa suglasni s referendumskim pitanjem. Zato se voljom većine članova nezavisnog sindikata uposlenih u srednjim školama Županije Zapadno-Hercegovačke obraćamo zastupnicima u Skupštini Županije Zapadno-Hercegovačke i tražimo da ispoštuju naš referendumski rezultat i ne izaberu ministricu Mikulić ukoliko bude predložena. Time ćemo, nadam se, s novim vodstvom ministarstva dobiti priliku za rad za dobrobit uposlenika i učenika i obrazovnog sustava općenito. Predsjedništvo nezavisnog sindikata uposlenih u srednjim školama u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Zahvaljujem, dakle, postavit ću kasnije još jedno pitanje.
Jel ona ministrici ili je... Vi ste ministrici. Pa hajde. Pa zavisi od... Aha, okej, okay. Razumijemo se dobro. Ja ću malo prokomentirati ovu tematiku štrajka u prosvjeti. Govorit ću ovdje i kao roditelj i kao zastupnik u skupštini, a evo i ispred svoje političke stranke. Naime, ja ću malo uopćeno ovome, neću ulaziti u pojedinosti, upirat prstom u nekoga, a mislim da će biti dosta toga jasno. Stanje u našem školstvu koje je i dovelo do ovog štrajka prosvjetnih radnika, njihovi zahtjevi, po stanju u školstvu nema nikakvo opravdanje. Ali ono ima uzroke i posljedice. Po meni glavni uzroci već dugo vremena u funkcioniranju naših zajednice i naših institucija su neozbiljnost, neodgovornost, pa ako hoćete i nesposobnost. A to je opet posljedica i način funkcioniranja naših institucija gdje je bitno biti podoban, a ne sposoban. Odnosno stručan, pa ako hoćete i moralno kredibilan. Posljedice ovog stanja, loša slika mladima se šalje o institucijama koje bi trebale biti uzor u načinu rada i funkcioniranja društva. I onda se pitamo zašto nam toliko mladih odlazi s ovih prostora, velika većina zbog nesređena društva, protekcije, pogodovanja svake vrste. Podršku prosvjetarima, prosvjetnim radnicima s moje strane potpuno da se bore za svoja prava, ako neće prosvjetna struka, onda ko u ovom našem društvu koje bi trebalo, prosvjetni radnici bi trebali biti prvi na pijedestalu, što se kaže u funkcioniranju našega društva i stup društva odgoja naših mladih. Naši mladi učenici, a evo kako sam rekao i prosvjetni djelatnici, trebaju biti, što se kaže, čuvati kao kap vode na dlanu. Svi oni koji su doprinijeli ovoj situaciji, rekao sam, neću upirati prstom ni na koga, ni ulaziti u pojedinosti, ali svi oni. Nije to slučaj samo od prošle godine, već dugih niz godina se vuče ova trakavica, pogotovo u prosvjeti. A ovdje neko spomenuo i neke druge institucije, pa se možda na neki prilagodljiv ili svrsishodan način to rješava. Ali evo, u ovom resoru nikako to ne polazi za rukom. Svi oni koji su doprinijeli ovom stanju, ja najbrže rečeno mogu reći da ih može, što se mene tiče, biti strano. Evo, za sad to niko hvala reći. Ja sam probala u svim ovim izlaganjima, odnosno postavljanju pitanja, komentara, zaključka, čaka, što pristrani, što ne pristrani, probala sam istaknuti pitanja na koja trebam odgovoriti. Gospodin Bandić je rekao što su problemi u ministarstvu. Kao i u svim resorima, kao i u svakodnevnom životu, imamo probleme koje rješavamo onako kako nailaze. Ovi problemi nisu sad u ovom momentu problemi koje mogu ja sama riješiti. Šta god tko od vas mislio, znači, referirat ću se kasnije na te probleme. Činjenice koje sam trebala istaknuti, kako kaže gospodin onoga Jurišić, i hvala, šta se sve događalo u pregovorima, šta se odlučilo i je li se što pomaklo. Ja bih samo istakla da sam na prošloj sjednici vlade pričala o kolektivnom ugovoru i koje su razlike u odnosu na prošli. Na obostrano zadovoljstvo mene osobno i ljudi koji su tada sjedili sa mnom u uredu i dogovarali te članke kolektivnog ugovora.
u pregovorima za koje sindikat kažu da, da ih je bilo malo, možda je bilo malo, kad pričamo o kompletu pregovaračkog tima, znači predsjednik vlade, ministar financija i ja, je ih bilo malo, ali sam ja zadužena da prezentiram probleme i na vladi i predsjedniku i do predsjedniku. Na pretprošlom sastanku tog pregovaračkog tima sa uposlenim u srednjim i osnovnim školama, ministar financija je ponudio, sad citiram, nek se kolega ne nađe uvrijeđen ako nešto ne kažem točno isprete me, znači ponudilo se povećanje plaće od 7%. Na sljedećem, na šta oni nisu bili zadovoljni. Nakon tog se ponudilo 10% i to je bilo na pretprošlom sastanku. Znači, u svo to vrijeme dok je se pregovaralo o visini, odnosno eventualnom povećanju plaće, pregovaralo se i onim zahtjevima koji su sindikati međuvremeno donosili. Svi njihovi zahtjevi koji su, pričam o svojoj nadležnosti, o dijelu koji se odnosi na Ministarstvo financija, ili skoro svi su uvaženi zato što smo se našli i dogovorili, da ne čitam ponovo one koje sam pročitala prošli put. Kolektivni ugovor ni prošli put, ni tada za što oni kažu, za što me osuđuju i kažu da sam nesposobna, nisu potpisani iz razloga što su u kolektivni ugovor vezivali se za plaću. Razlika između kolektivnog ugovora u Ministarstvu unutarnjih poslova i u Ministarstvu rada, zdravstva i socijalne skrbi je takva da ja nisam imala mandat za potpisivanje kolektivnog ugovora. Kolektivni ugovor s njima potpisuje vlada. Mislim da sam na jedan veliki dio odgovorila. I dalje, evo, kažem, ja sam popisivala onako kako ste vi govorili, možda sam nešto izostavila. Znači, kolektivni ugovor je objavljen, ja mislim, ima tjedan dana na našoj web stranici. Svi zainteresirani, molim vas da pročitate. Pa evo, ako treba i komentirati, ako ste raspoloženi za pomoć, pomozite. Znači, stav sindikata jednog i drugog je sporan samo članak 27 kod jednih, 29 kod drugih je osnovica koja bi se vezala za nešto. I sad ostali dio će vam objasniti ministar financija, stvarno uz dužno poštovanje prema svima, ja ne smijem o tom komentirati, bojim se da ću nešto preskočiti. A što se tiče maila gospodine Bandić, ja ga prvi put čujem, odnosno tekst prvi put čujem. Sad ja bih molila, evo, službu skupštine da mi dostavi da ja po svim navodima odgovorim, ali stvarno moram naglasiti, evo, nisam mislila da će ovo kazati nikad, ali ovoga, ali dobro je osoban, a onaj, većina vas zna o čemu se radi. Hvala lijepo, ako ima nekih dodatnih pitanja, ja ću probati odgovoriti na ono što znam. Ako sam nešto od upita zastupnika preskočila, ponovite, ja sam tu. Ne znam zašto mail nije dostavljen i vama, od skupštine sam ja i dobio mail. Ja imam zapravo jedan, a bolje reći osvrt ili možda čak i nastavak niz pitanja, ali ja sam svoja pitanja, nisam pitanja, nego izlaganje temeljio na zakonima. Dakle, evo, to smo opasili nezavisnog sindikata uposlenih u srednjim školama, u te opaske ja ne mogu ulaziti, dakle to nije moj stav. Trenutna situacija najviše šteti našoj djeci, to smo svi konstatirali, zatim našim roditeljima, onda i djelatnicima obrazovanju i svima ostalima. Ja kao zastupnik u potpunosti podržavam zahtjeve sindikata osnovnih i srednjih škola. Iz jednostavnog razloga zato što su oni realni. Oni ne traže ništa više od onoga što njihovi kolege nemaju u susjednim županijama.
Danas je 2023. godina. Djeca nam rade po nastavnom planu iz 2008. godine, pedagoške norme i standardi su iz 2009. godine. Od rata je prošlo gotovo 30 godina, vi ste na čelu ministarstva osam i da za to vrijeme niste uspjeli usvojiti jedinstveni pravilnik o prijemu djelatnika, pravilnik o napredovanju, niste uskladili norme i standarde između škola. Koliko je situacija u školstvu loša govori nam je činjenica da se ugovori na određeno daju u razdoblju od 10 godina, odnosno produžavaju i do 10 godina i tako isto nam asistenti u nastavi dugo vremena rade na pola plaće i doprinosa. Umjesto da mi sada ovdje raspravljamo uvođenje pametnih ploča, tableta, projektora, uvođenje kvalitetne praktične i terenske nastave, dodatnom usavršavanju profesora i nastavnika, okruglim stolovima i formama, mi smo primorani baviti se nekim osnovnim stvarima. Dakle, svi zastupnici javnost moraju znati da u ovom trenutku županiji prijeti preko 700 tužbi djelatnika u obrazovanju budući da kršite zakon o radu. Puno više će tih 700 tužbi koštati našu županiju, kao što imamo iskustva, već s tim nego što bi koštalo usvajanje ovih zahtjeva sindikata. Ja sam upoznan sa zahtjevima sindikata, mislim da nije mene red da ih ja preciziram, jasno je koji članci kolektivnih ugovora su sporni. Međutim, ovdje imamo niz članaka koji se nažalost trenutno krše i koji mogu biti zaista predmet spora na sudu i gdje naša županija neće dobro proći, to je sigurno. Tako da evo ja vas molim za dobrobit djece prvenstveno, a i samim tim što po meni, a nisam ja neki sudac, su zahtjevi realni. Dakle, ne traži se ništa drugo što nemaju druge županije i smatram da bi to uz ovakvu inflaciju, uz ovakav inflatorni učinak i uz ovoliki proračun trebali i moći ispoštovati našim djelatnicima obrazovanja. Hvala. Zahvaljujem zastupniče Šekladić. Evo ja bih se najprije zahvalio kolegi Panciću što nam je pokazao ovdje da znači to smo danas saznali, jer je to što ovaj članak malo duži ovdje, znači nije nikakve potrebe bilo da to čitaj, smo to svi pročitali. Kako se dolazi do vlasti, imaju izbori kolega, imaju izbori u 2010. znači i Hrvatska demokratska zajednica je dobila apsolutno vlast, ili će vjerovatno formirati vladu onako kako to bili mi, protiv ili za, vi i ja. Jel, to ne formira ulica, niti eventualno neki prosvjet. A i svi mi, i zdravstveni djelatnici, i policijski, prosvjet, jel, izlazimo u izbore i imamo pravo i mogućnosti biranja. Ja znam da ova govornica pomalo služi i za neku osobnu, znači promičnu promicanje, pa se to stavi na ove neke stranice kako se neko zalaže. Ministrica, ovim pričama što ste vi rekli, sam ja spominjao o pravilnicima, zakonima, da smo pokušali nekoliko puta donijeti ove zakone, znači i za osnovu, i za srednju školu, i zakon u udžbenicima i tako da. Znači sve smo mi ovo čuli, ovi koji smo dugo godina znači, u ovoj zastupničkoj skupštini, tako da ovo za nas nisu vam baš nikakve novine. Treba tražiti rješenje. I što kažete, oni traže sukladno zakonu, jer kao što imaju kolege u drugoj županiji. Znači, osnovno je da je školstvo je u ingerencijama županije. Županija Zapadna Hercegovačka je, znači, to je administrativna jedinica u federaciji i ne treba se porediti po tome ni sa Sarajevskom, ni sa Mostarskom, ni sa bilo kojom županijom. Naše mogućnosti su onolike koliko jesu. Ja bih volio da su naše mogućnosti još veće nego što su u drugim županijama i da naši profesori imaju plaće ne 1200 maraka ili 1400 nego 2000 maraka. Na tome, to je isključiva nadležnost, znači skupštine i financijske mogućnosti našeg proračuna. Ovo što kažete, svi mi podržavamo i prosvjetne djelatnike, ali podržavamo i djecu. Podržavamo i djecu. Ovdje, što je rekla zadnji put, ministrica, znači tu ima pomaka, ne znam ja, sa jedne plaće na tri plaće, pa sa Vinko-Vodanska mirovinu sa tri plaće na šest plaća i tako dalje, broj sati, znači tu ima pomaka. Znači ima pomaka, nije to rečeno da nema i sad da mi čitamo ovdje koji su članci. Ja sam rekao možda točno da postoji nepovjerenje, ovo što je napisano prema aktualnoj ministrici i tako dalje. Rekao sam ja, ovo je vlada, kako ste vi nazvali prošli put, tako u političkom zagonu tehnička vlada, onda ne morate očekivati ako je, kažete, jednom momentu tehnička vlada, ta vlada riješi stanje, odnosno
ministrica, znači upravo vlada je ta koja treba potpisati kolektivni ugovor. I ja jesam da se čim prije potpiše, ja jesam da se ispune očekivanja onoliko koliko je to moguće od strane županijske vlade prema prosvjetnim djelatnicima, ali i djeca su naša zakljenuta. Ako počnemo pričati o realnom sektoru, onda je to sasvim neka druga stvar. Ja sam dugo godina u realnom sektoru i prema tome mogao bi ovdje ili svima nekima reli ispričati lekcije iz realnog sektora, kako se dolazi do zarade i plaće, kako trebate isplatiti nekome itd. Prema tome, treba podržati razgovore, nadam se da će se to vrlo brzo okončati. Evo ovdje ministar financija, on je nešto malo nervozan, proći će proračun, ne, ima neki primjer. Tako da se ja nadam, ja bi da će se doći do tog pozitivnog rješenja i tako. Evo, u tom pravcu trebamo, ne sad, sad ćemo mi napasti, još je to dama tu, sad ćemo mi nju napasti ovdje kako ona da sve kriva. Nije to u redu. Krivi smo, svi smo krivi koji smo bili, ja sam kriv isto, ja sam bio u prošlom sazivu skupštine i tako dalje. Svi mi koji smo bili, smo mogli riješiti možda neke te stvari. Problem traje, evo ja se nadam da će se riješiti. Hvala. Zahvaljujem zastupniče Jurišić. Zahvaljujem, dakle, sukladno članku 68 poslovnika o radu. Skupštine, imam ispravak krivog navoda. Dakle, ponovno, gospodin Jurišić me čudi. A ne znam kako to lijepo reći. Da, zakon obrazovanja, jasno je, to je nadležnost obrazovanja i nadležnost županije, međutim, ovdje se dosta prigovara temeljna zakon o radu, to je federalni zakon, a sukladno kolektivnom ugovoru djelatnici obrazovanja se imaju pravo pozivati na taj zakon koji mogu ja navesti članke, vi ste navjeli da ja znam počitati što ću drugo napraviti kad su ljudi zamolili da se to pročita. Rekao sam da to nije bio moj osobni stav, zapravo ne znam navode iz onoga što sam u tom dijelu prošlo, to je stav nezavisnih sindikata u društvenim i srednjim školama. Vaše konstatacije zapravo mi govore da paušalne izjave koje ovdje dajete pokazuju određenu količinu neznanja i u praktičnom i u teorijskom smislu vezan i za zakone, a i za problematiku kojom se bavite. Hvala. Evo samo još jedna stvar, znači, dosta se ovdje navelo kod ovoga osvrta gospodina Bandića i ovom mailu od prosvjetnih djelatnika, odnosno nezavisnog sindikata uposlenih u srednjim školama. Ja vam samo obećajem da mi sad, one koji nisu sad trenutno raspoloženi pričati, čut su problematiku u osnovnom i srednjem obrazovanju i one dobre stvari koje su se uradile ispaše da u ovih 8 godina, kako sindikat kažu, ja nikako nisam postala i radila sam sve naopako, pa sam ja sebi dala na zadatak da ćemo uredno poslušati snimku od ovog što ste vi i Bandiću pročitali. Taksativno će se odgovoriti, ja vjerujem da to nije vaš stav i točno znam s koje adrese vam je poslan, ne pričajući o imenima i prezimenima. Dalje, poznaćemo se na onoga tekst u mailu koji su poslali uposleni, odgovorit ćemo na najbolji mogući način po svim pitanjima i poslat ga zastupnicima, da ne bude samo obrazovanje tema u skupštine, evo imamo i proračun i sve ostalo, znači za sljedeće skupštine neću pričati, a nego ćete dobiti svi zastupnici nabrojano ono što nismo uradili. Žalosti me da se spominje MPP, gdje jedan veliki dio djelatnika sudjeluje od tih koji su to pisali, sudjeluje u kurikulskoj reformi koja je dugotrajna i dobro financijski je dobro teška, a došli smo malo ne do samog kraja. Žalosti me da nema ništa od tog što je se navjelo, ali evo, da ne pričam samo ja i par vas, za sljedeće skupštine svi ovoga zastupnici će imati odgovore na sva pitanja, pa ako tada budete nezadovoljni, pitajte ponovno, ako budete.